Nakon hladnog, iscrpnog treninga na snijegu, vratili smo se u našu vježbačku rutinu i ovoga puta opet nastavak makeover priče potražili među spravama u teretani. Novi je tjedan i novi su izazovi pred našim junacima, a kako se priča provodi kraju i oni imaju neke nedoumice i planove koji možda i ne idu kako su zamislili. Jedino što mi smeta eventualno je kad sam na večer gladna pa sam nervozna, dodatno zbog toga ne mogu jesti, ali ovako sve mi je okej. Ili što je vani hladno pa moram ići ovdje na trening i to me smeta. Pa kad ti je toplo doma jednostavno ne želiš otići od doma i sad ići u teretanu i raditi. Znači već je dosta prošlo, polako sigurno napredujem, ništa prebrzo, ništa me baš nema nekakvih posebnih problema, mislim sa prehranom i to. Naravno pazim se, malo je teško i naporno, ali polako je sigurno, ja se nadam da ćemo stići cilju. Da bi ih dodatno ohrabrio, njihov osobni trener Mislav uvijek ima spremne motivacijske riječi. Kako se osjećate? Jeste tu trenirani? Jako dobro. Kakvi su dojmovi od onog treninga na snijegu? Ovdje... Je li se potaklo da dođete i sljedeći dan na snijeg, ili tako? Ne. Dobro, ajde sad ćemo malo u toplijim krajevima raditi. Danas ćemo pokazati tebi, Sinke, kako da još malo bolje trbuh odradiš, da malo stisneš što jače, da napraviš bolje pločice, veće pločice. A tebi ćemo malo kako da stražnicu povećaš i učvrstiš i da pokažemo drugima koji nas gledaju kako bi to trebalo malo bolje izgledati. Probit ćemo neke mitove, recimo to tako. Super, baš sam htjela da počnemo s tim jer sam vidjela da mi taj donji dio malo ispod guze zaostaje, pa sam jedno čekala kad ćemo krenuti s tim. Eto. Dobro, sve cure se boje da se ne prebildaju, a zapravo to je skroz pogrešno. Ma ne, nije me opet da se ne prebilda, nek da se učvrsti, baš da bude onako kako treba, za plažicu. Six pack tvoj. Six packs. Six pack, bit će valjda. Može. Dobro. A idemo krenuti na trening. Presudite se i možemo. Kako bi trening bio uspješan, prvo trebamo izolirati mišić kojeg u tom trenutku radimo, kako bi kasnije što bolje osjetili. Ovo je jedna dosta dobra, može divno, ovo je jedna dosta dobra vježba baš za izolaciju stražnice. Zove se hip abduktor. Sad kada se malo zagrijala, kad je baš osjetila gluteus što bolje, idemo sad povećati kilažu da bi rezultat bio što bolji. Druga vježba za izoliranje stražnice je podizanje nogu. Evo, divno radi. Može. Najbolja vježba za cjelokupne noge i stražnicu je definitivno čučanj. I to tehnikom kojom rade powerlifteri, znači stav je malo širi, ide se što dublje. Što se više dublje ode, stražnjica će se više uključiti. Može divno, ajde probaj. Sad kad smo se zagrijali, možemo povećavati kilaže. Može divno sa šipkom. Zadnja vježba koju ćemo pokazati su iskoraci, koji se isto tako trebaju izvoditi što dublje i što šire naprijed. Može divno, znači napravi što više naprijed i što dublje odi, koljenom dotakni pod. Što više dotakneš koljenom pod, što više odeš dublje, više ćeš uključiti stražnicu. Kako bi se mišić što bolje učvrstio, potrebne su i kilaže i to je zapravo moj savjet svim curama, da se ne boje da će se preubilati ili nešto, jer samo dobro može iz toga ispast, a ubilat se ipak malo teže. Sad kad je divno odradila svoj trening nogu i stražnice, otići još malo dodatno na traku, na svoj kardio dio za gubljenje masnog tkiva, a Siniša će dodatno malo pumpati svoje trbušnje. Kad se rade trbušnjaci u teretani, najveća pogreška je u tome što svi rade veliki pritisak na donji dio leđa. Zato je uvijek potrebno izolirati taj donji dio leđa i kontrahirati samo baš trbušne bez ikakvog utjecaja na donji dio leđa. Po meni najbolja vježba za to je ova tu, kad se dignu noge u zrak, izolira se donji dio leđa, nema nikakvog pritiska na njega i samo se stišu trbušne. Kako bi učinak bio što bolji, mogu se dodati i kilaže, ali dalje da se ne optereće donji dio leđa.
Još jedna pogreška koju ljudi rade dok izvode trbušnjake je da lamaču sa trbuhom rade što više ponavljanja, a zapravo trbušnjaci su isti mišić kao i svaki drugi, koji isto trebaju velike kilaže i manji broj ponavljanja kako bi raslo. Znači, kako sam već rekao, da bi učinak bio što bolji, povećaju se kilaže, smanji se broj ponavljanja, a u mjestu kontrakcije trbušnjaka se malo zadrži duže položaj. Nakon odrađenog treninga, red je za redoviti trenerov savjet tjedna. Moj savjet za sve cure koje bi htjele ući u formu, a boje se da se neće preubildati to, samo nek slobodno uzmu što veće kilaže, neka rade, neka se potroše što više, jer sigurno se neće one preubildat, jer to je ipak malo teži posao, a s većim kilažama će samo bolje razviti mišići i potrošit će više energije. U idućem nastavku ove makeover priče pratimo i dalje naše hrabre junake, koji se polako, ali sigurno približavaju svojem snu o željenom izgledu.